34. zadatak. Predmet visine 4 cm postavljen je na udaljenosti 20 cm od divergentne leće koja ima žarišnu duljinu 30 cm. Na kojoj udaljenosti od leće nastaje slika predmeta i kolika je visina nastale slike? Sada, s obzirom da nam je ovdje zadana divergentna leća, odmah znamo kako će skica izgledati. Pa, ja sam je ovdje pripremio i ajmo si odmah na skici označiti sve što nam je zadano. Znači, s narančastom sam označio predmet i kaže nam da je taj predmet visok 4 cm. Pa ću ja ovdje sa strane napisati y je jednako 4 cm. Također nam kaže da je udaljen 20 cm od divergentne leće. Znači, to će biti ova tu udaljenost. Od tud do divergentne leće i to je 20 cm. Kao što znamo, kod leća se ta udaljenost označava sa a, pa ću evo dodati i ovdje da je a jednako 20 cm. I zadnju stvar koju znamo je da je žarišna daljina jednaka 30 cm. Odnosno znamo da je fokus ove leće udaljen 30 cm od nje. Pa možemo napisati da je f jednako 30 cm. I sada imamo sve informacije koje nam trebaju da bi dobili rješenje ovog zadatka. Ali prije nego što se bacim na računanje, htio bi malo objasniti ovu sliku. Znači, kao što sam rekao, kod divergentne leće postoji samo jedna opcija, a to je bez obzira gdje stavili predmet, slika će uvijek nastati sa lijeve strane leće. Uvijek će biti umanjena i uvijek će biti uspravna. Zato sam i rekao da nam je možda malo jednostavnije, iako trebamo znati to napamet, ali znamo točno koja je situacija. Pa, ajmo sada se baciti na računanje. Ono što nas traži je da napišemo kolika će biti visina slike, znači y crtano će biti upitnik, i kolika je udaljenost, odnosno koliki je b. Naravno, koristit ćemo standardnu formulu za leće, a ona glasi 1 kroz a plus 1 kroz b je jednako 1 kroz f. Ali imamo malu caku u ovom zadatku. Kao što sam naglasio, radi se o divergentnoj leći. Sada, kada je riječ o konvergentnim lećama, obično svjetlost koja se lomi prolazi kroz fokus koji se nalazi sa desne strane. Onda i slika nastaje također s desne strane, pa će i b i f biti pozitivni. Ali u ovom našem slučaju, s obzirom da je riječ o divergentnoj leći, ovdje moramo staviti minus ispred f-a, zato što se svjetlost lomi na divergentnoj leći prema van, a produžetak tog snopa prolazi kroz f koji se nalazi s lijeve strane. Znači, to je caka koja vrijedi samo kod divergentnih leća i uvijek ju morate iskoristiti. Pa, ajmo se baciti na računanje. Traži nas koliko je b, pa ajmo ovo tu prebaciti lijevo. Znači, imamo 1 kroz f minus 1 kroz a. Pa ajmo ovdje napisati ponovno 1 kroz b i ubaciti brojeve. Znači, imamo minus 1 kroz 30 minus 1 kroz 20. I kada se to izračuna, dobit ćemo da je 1 kroz b jednako minus 1 kroz 12, odnosno da je b jednako minus 12 cm. Znači, ponovno vidimo da smo dobili negativnu vrijednost. To je zato što je slika nastala sa lijeve strane. Ponovno, kod divergentne leće slika uvijek nastaje s lijeve strane i b će uvijek biti negativan, zato što je nekakvo očekivano ponašanje da slika nastane sa desne strane. I kad ona nastane sa desne strane, onda će nam ta vrijednost biti pozitivna. Samo da naglasim, kod zrcala je malo drukčija stvar, tako da tamo to ne vrijedi. I sada nam još preostaje izračunati kolika je visina te slike. Pa ćemo iskoristiti formulu koja glasi y crtano kroz y je jednako minus b kroz a. S obzirom da tražimo y crtano će nam biti jednako minus b puta y kroz a. Ubacimo brojeve i dobijemo da je y crtano jednako minus 12 puta 4 kroz 20. I kada se to izračuna, dobijemo da je visina slike koja je nastala jednaka 2,4 cm. I te dvije informacije će biti naši točni odgovori.